U Vukovarskoj gradskoj vijećnici gradonačelniku Željku Sabou donaciju u iznosu 50.000 kuna uručila je Danijela Roguljić-Novak, članica uprave Zagrebačke banke. Donacija je rezultat akcije u kojoj je Zagrebačka banka za svaku oročenu štednju putem svojeg elektroničkog bankarstva e-ZABE odvojila 5 kuna za potporu vukovarskim studentima. Izuzetno nam je zadovoljstvo prvu donaciju u 2012. godini dodijeliti upravo gradu Vukovaru. Dugoročna je orijentacija Zagrebačke banke ulagati u razvoj ne samo našeg poslovanja i zaposlenika, već i doprinijeti poticanju učenja kod mladih kako bi kroz dugoročno učenje težili ka izvrsnosti i tako postigli najbolje poslovne uspjehe i za sebe i svoju obitelj, a time indirektno i za svoj grad i širu regiju. Istaknula je ovom prilikom Roguljić-Novak. Zahvaljujući na donaciji, gradonačelnik Vukovara Željko Sabo je naglasio da je ulaganje u mlade i njihovo obrazovanje, ulaganje u razvoj, te da herojski grad Vukovar ima najveći potencijal upravo u svojoj mladosti. Ulaganje u mlade i ulaganje u obrazovanje je ulaganje u razvoj. To je upravo ono što sam govorio 2009. godine kad sam pokrenuo akciju Solidarnost za Vukovar, a rezultat ove aktivnosti je da grad Vukovar već drugu godinu sve studente koji su podnijeli zahtjev za stipendije stipendira, naglasio je gradonačelnik Sabo. Prema njegovim riječima, jedan dio stipendija, njih oko 120, je iz akcije Solidarnost za Vukovar, dok ostatak stipendija do ukupno 350 financira sam grad. Stipendije su u iznosu od 500 do 800 kuna. Na svečanosti predaje donacije, predstavnici Zagrebačke banke su najavili kako će u suradnji sa gradskom upravom i nadalje pomagati društvena događanja u Vukovaru. Vjerujem da ćemo u zajednički angažman dodatno surađivati na gradskim programima, odnosno da ćemo biti u prilici kada je to moguće ponovno pomoći društvenim događanjima Vukovara, najavila je Roguljić-Novak. Osim stipendija, grad Vukovar svojim studentima osigurava i besplatan prijevoz na području Vukovarsko-srijemske i Osječko-baranjske županije, a ova donacija je prva ovogodišnja donacija Zagrebačke banke.